žalom. Prvo kratko da još jedno 10 minuta. Dobro smo na 12 će biti onda taj. Pozdravljam na potpisivanju ugovora o zamjeni nekretnina između Republike Hrvatske i Sisačke biskupije, odnosno župe uzvišenja Svetog križa u Sisku. Riječ je o zamjeni gdje je biskupija daje nekretninu u vlasništvu župe uzvišenja Svetog križa, površine 8366 metara kvadratnih na području grada Siska, odnosno kvarta Zeleni brijeg, a Republika Hrvatska pašne površine 6323 kvadrata u Fistrovićoj ulici u Sisku, zatim oranicu u Zrinu od 1844 metara kvadratnih, te pašnja u Dumačama od 1100 metara kvadratnih. Kao što sam ranije spomenuo, program zbrinjavanja korisnika mobilnih stambenih jedinica koje je donijela Vlada Republike Hrvatske kroz ovih 11 modela, a čija je težina otprilike 190 milijuna eura za realizaciju, zadali smo si cilj do 1. studenog ove godine smjestiti u primjereniji smještaj korisnike iz 2419 kontejnera koji se nalaze na području petrinjskog i zagrebačkog potresa. S ministrom Bačićem i njegovim timom u dogovoru s biskupom osigurali, odnosno zadnji korak će biti osiguranje zemljišta na području grada Siska, na kojem ćemo izgraditi 35 kuća. Te kuće, kao što je rekao državni tajnik, bit će za privremeno zbrinjavanje naših sugrađana koji su izgubili svoje domove u potresu. Mi je da smo danas zajedno, jer ovo je lijepi gest, rekao bih, uzajemnog obogaćenja. Jest stvar materijalne naravi, nekretnine, znači zamjenjujemo ono što je crkveno bilo, sad će biti državna imovina, a ono što je bilo državna će sada biti crkvena. Brzo, u svega 3 mjeseci i pol dana, što ocjenjujem kada je u pitanju postupanje sa državnom imovinom, koje je postupanje podrazumijeva i procjenu nekretnina i provjeru, odnosno suglasnost državnog odvjetništva, nadležnog općinskog odvjetništva, ocjenjujem da je ovaj postupak iznimno bio brz, učinkovit, evo i danas, kažem svega 45 dana nakon što smo imali prvi sastanak, smo potpisali ugovor o zamjeni. Pa će se onda provesti postupak nabave, postavljanja tih utrgenih mobilnih montažnih kuća, a koje će jasno biti kasnije, kao što je već spomenuto, u funkciji povećanja kapaciteta doma umirovljenika. Brojni se projekti javne infrastrukture realizirao u najavu na području Sisačko-moslavačke županije. Tu čestitam gospodinu županu na aktivnostima koje se provode, a vi sami to svjedočite i ja govorim sigurno s vama u mislima, brojni objekti, prije svega javne namjene. Nadam da ćemo do kraja lipnja, kao što smo to i najavili, a to je bio jedan od mojih prioriteta kad sam preuzeo dužnost potpredsjednika Vlade i ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, da doista do 30. lipnja 1,3 milijuna eura, to su gotovo 3,5 Pelješka mosta, koliko se iz sredstava Fonda solidarnosti u ovom trenutku realizira projekata na području Sisačko-moslavačke županije, Krapinsko-zagorske, grada Zagreba, Zagrebačke županije i Karlovačke županije, da ćemo doista taj veliki iznos sredstava, ogroman iznos sredstava, uspjeti realizirati do kraja lipnja.